Gardisti, odbili smo vam za početak moju pjesmu Pravi Hrvat ne umire nikada. Thank you.
koju sam napisao za prvi bataljon. Tako ćemo mjesto preorganizacije za četvrtu brigadu i koju ćemo snimiti. Kad upadimo vremena, naravno. Yeah.
kao pravi hila za kraj, evo je. Ili bolje da se oprostimo za sve nas jednom boljom pjesmu, mislim boljom nije bolja. Ali si meni bilo drago pjesmo, neka Bog te čuva Kroaciju.
Evo narod, još jednom himnu da otpevamo.
sunce, svima svjetli, nikada ne
pozdravljam.